Ovaj je tjedan započela isplata nacionalnih naknada za starije osobe za Lipanj. Na taj način se osiguravaju osnovna novčana primanja za one građane koje nisu uspjeli ostvariti minimum 15 godina staža za ostvarivanje prava na mirovinu. Dakle, ako su radili kraće ili nisu radili uopće tijekom života, na ovaj način imaju pravo na mjesečna novčana primanja. U Hrvatskoj ovu mjeru trenutno koristi 6786 korisnika, od čega su gotovo 2/3 korisnika žene. Zakonom o nacionalnoj naknadi za starije osobe osiguravaju se novčana primanja za hrvatske državljane starije od 65 godina života. Što se tiče Brodsko-posavske županije, ukupno je evidentirano 408 korisnika prava na nacionalnu naknadu, od čega su 306 žena i 102 muškarca, a prosječna dob je 74 godine. Od 1. siječnja nacionalna naknada iznosi 120 eura i 71 eurocent. Za ostvarivanje prava na nacionalnu naknadu korisnici moraju ispuniti nekoliko uvjeta. Pravo na nacionalnu naknadu za starije osobe može ostvariti hrvatski državljanin koji je navršio 65 godina života s prebivalištem na području Republike Hrvatske u neprekidnom trajanju od 20 godina neposredno prije podnošenja zahtjeva za ostvarivanje prava. Također ne smije biti korisnik prava na zajamčenu minimalnu naknadu i usluge smještaja prema propisima socijalne skrbi. Da nije korisnik mirovine, niti osiguranik u obveznom mirovinskom osiguranju, da njegov prihod, odnosno prihod članova njegovog kućanstva ostvaren u prethodnoj godini po članu kućanstva mjesečno ne prelazi utvrđeni iznos nacionalne naknade, odnosno 120,71 eur ili 909,49 kuna mjesečno. Niti smije imati sklopljen ugovor o dosmrtnom uzdržavanju ili ugovor o doživotnom uzdržavanju. Postupak za priznanje prava na nacionalnu naknadu pokreće se zahtjevom koji se podnosi Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, odnosno jednoj od područnih ureda ili službi prema mjestu prebivališta podnositelja zahtjeva. Tiskanica zahtjeva može se preuzeti na web stranici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ili se pak može kupiti u prodavaonicama Narodnih novina, a treća opcija je i podnošenje zahtjeva elektroničkim putem u sustavu e-građani. Korisnik također može ostvariti pravo za nacionalnu naknadu pod uvjetom da se na njegov zahtjev obustavi isplata mirovine, odnosno zajamčene minimalne naknade. Potrebno je naglasiti da je ovo pravo nekim našim sugrađanima i jedino primanje, zbog čega je i uvedeno, kako niti oni koji nemaju mirovinu ne bi bili zaboravljeni.